Ovako će izgledati regionalni tehnološki i inovacijski centar za strojarstvo. U fazi realizacije ovog višemilijunskog projekta u ožujku je odabrano idejno rješenje, pa je sada poznati njegov konačan izgled. A što će značiti? Brodsko-posavska županija kao korisnik ovim je projektom napravila strateški iskorak u potpori jačanju konkurentnosti i razvoju poduzeća utemeljenih na znanju, inovacijama i novim tehnologijama, kao i privlačenju investicija u sektore visoke tehnologije. Partner u ovom projektu je Sveučilište u Slavonskom Brodu. RTX, to je projekt koji je pokrenula naša županija, koji je isto izvrstan, gdje mi sebe vidimo u tom projektu koji se predviđa realizirati na prostoru kod poljoprivredne škole. Lokacija je jako dobra, imamo puno očekivanja. A očekivanja su velika jer riječ je o važnom projektu čija se realizacija procjenjuje na oko 80 milijuna kuna. Do sada je učinjen niz važnih koraka, izrađena predstudija izvedivosti, a projekt je dobio zeleno svjetlo te više od 3 milijuna i 200 tisuća kuna bespovratnih sredstava Europskog fonda za regionalni razvoj i to za pripremu projektne i tehničke dokumentacije. To je jedna jako dobra, kvalitetna ideja. Ja tu vidim prostor gdje bi naše sveučilište imalo jedne dodatne sadržaje za istraživačke djelatnosti. Imamo tvornicu Đuro Đaković koja je bez obzira što god se dešavalo s Đurom i danas veliki gigant. Ne samo tvornica Đuro Đaković, već i ono što je nastalo iz Đure Đakovića, dakle neke nove tvrtke. Projekt RTX bit će usmjeren postojećim i inovacijski orijentiranim tvrtkama, start-upovima te svim potencijalnim investitorima i to ne samo iz Brodsko-posavske županije nego i šire regije. Provedba projekta bit će sinergija Brodsko-posavske županije, CTR-a, Brodskog sveučilišta te srednje škole Matije Antuna Reljkovića. Kroz RTX vidim prostor gdje naše sveučilište, poglavito Strojarski fakultet, može dati jedan doprinos zajednici, a ja uopće ne sumnjam da to neće relevantni decision makeri prepoznati i donijeti prave odluke. Cilj je ujedno i jačanje regionalne konkurentnosti ovog dijela Hrvatske kroz razvoj regionalnog inovacijskog sustava. Sveučilište u Slavonskom Brodu uz ovaj provodi još niz europskih projekata. CEKOM Nova Gradiška, projekt o 110 milijuna kuna, mi participiramo otprilike sa 1%. Rescue, taj projekt je nedavno završio s Osijekom, sa Srbijom, IPA projekt, Europlast, IPA projekt, partneri, AVAX. I to je tek dio popisa. Sveučilište uz pomoć Brodsko-posavske županije te ministarstva intenzivno ulaže i u uređenje, opremanje te energetsku obnovu objekata. S ponosom ističu i nove studijske programe. Eko inženjerstvo i zaštita prirode. Mi smo u fazi, finalnoj fazi transformacije, isto se radi o 2 tjedna, 3 tjedna, tjedan dana stručnog studija ekonomije, da bude sveučilišni preddiplomski studij ekonomije. I evo jedan stručni studij, informatika, informacijske tehnologije, s tim smo isto blizu kraja, isto starta na jesen. Sveučilište u Slavonskom Brodu u petak će ispratiti još jednu generaciju studenata, njih 518, koji će dobiti svoje zaslužene diplome i tako krenuti novu stranicu u svojoj profesionalnoj karijeri.